Evo balon kako od vode ima kamenac. Uzet ćemo jednu šaku kukuruza. Limuntus. 2 kašike. 1 čašu vode. Evo kako, sad evo kako se vidi, kako stoji mala ova prljavština. Ovo da izvadimo. Opet da vratimo. Evo, sad ćemo ovo okolo i ovo dno. Evo, ovo je gotovo, to je ni 5 minuta. Jedino kad su mnogo prljavi baloni, vidi se od kamenaca, onda se stavi ovako ovdje i se stavi cijelu noć u ovu vodu i to stoji cijelu noć i bit će kao novo.